Jesmo jedinstveni i ostat ćemo jedinstveni, neovisno o tome kakva naša odluka bila i kako se ona izvana činila. Jesmo li vremeno razgovarali možda s Plenkovićem, je li se ono... Razgovarao sam sa premijerom i nismo stekli dojam o tome da se može govoriti o odricanju bilo koga, bilo toga što se SDSS-a tiče, bilo toga odnosa premijera prema manjinama, uključujući i srpsku, bilo i odnosa manjina, odnosno manjinskih predstavnika prema premijeru i vjerojatnom mandataru sljedeće vlade. Jeste li spremni podržavati premijera, novu vladu? U odluke koje ćemo donijeti. Čeka nas ne laka odluka, ali odluku koju ćemo donijeti oko nje ćemo biti jedinstveni, da bismo sačuvali s jedne strane u prvom redu jedinstvo kluba i ostvarivanje onoga što je interes zastupnika nacionalnih manjina, a onda i neke druge stvari koje ćemo sutra, siguran sam, dogovoriti.